Prijatelji, drage braćo i sestre, braćo i sestre po viziji, braćo i sestre po ideji, a ponajviše braćo i sestre po srcu koje kuca za našu Slavoniju i Baranju. Čestitam vam 5. obljetnicu HDSSB-a Virovitičko-podravske županije. Čestitam vam 5 godina mukotrpnog rada, čestitam vam 5 godina hodanja po županiji, čestitam vam 5 godina upornosti i čestitam što ste prepoznali HDSSB kao jedinu regionalnu opciju. Molim vas da pozdravimo, ne mogu na početku, da ne pozdravimo našeg generala nepravedno osuđenog Branimira Glavaša zbog kojeg smo večeras ovdje. Neću puno dužiti, naši govornici su već rekli dosta toga i otprilike su ispričali sve što se ima za ispričat, ali moram se kratko osvrnuti na ovih proteklih 5 godina gdje smo bili u prilici sudjelovati u dvoma parlamentarnim izborima gdje su se na državnom nivou mijenjale vlasti HDZ-a i SDP-a i otprilike sve se svelo na pusta obećanja, a napravljeno nije bilo ništa. Žalosno je kada nam dijele probježbene materijale, kada dijele planove 21, kada dijele razno razne letke, CD-ove i ostale stvari, ja čak evo, uvijek volim imati nekakav materijal u sebe, pa tako imam i sad županijsku razvojnu strategiju od 2011. do 2013. godine, koja je izdana od strane našeg župana Tomislava Tolušića. Reću vam šta piše na naslovu CD-a. Piše: investicije u Virovitičko-podravsku županiju čvrste su kao drvo, plodne kao naša zemlja, a povrat investicija sladak je kao šećer i med. 3. Nastavak: najslađa hrvatska županija. Najslađa hrvatska županija u kojoj se nažalost gorko živi. Najslađa hrvatska županija iz koje mladi odlaze. Najslađa hrvatska županija u kojoj gospodarstvo na koljenima. Nema više našeg Kia, nema više našeg Gaja. Ovih dana čitao u medijima o prodaji agroduhana u Slatini, od kojeg živi 400 kooperanata sa područja grada Slatine i okolnih općina, u kojem radi 90 zaposlenih. A moram napomenuti za one koji ne znaju da je agroduhan u vlasništvu države udjel od nekakvih 76,7%. Upravo ta država sa novom vlašću je naložila da se taj agroduhan proda privatnim vlasnicima. A prije toga imaju zadatak smanjiti broj zaposlenih i smanjiti im plaće za 40%. Žalosno. Jedina donekle prerađivačka industrija koja je ostala u Slatini i ona će pasti na koljena već u ponedjeljak, bit ćete svjedoci. Da li je to nova vlast koja je obećavala razvojne projekte za Slavoniju i Baranju? To nam nisu obećali. Da li su nam obećali 1.350.000.000 kuna manje za poljoprivredu? Nisu. Da li su obećali isplatiti poticaje u poljoprivredi do 31. ožujka? Jesu. Jesu ih isplatili? Nisu. Evo i danas se razgovaram sa ljudima pa kažu da nisu dobili poticaje. Lijepa naša. Da li zato hrvatski branitelji su ostavljali svoje živote 90. godina? Da li zato hrvatski generali trunu u razno raznim zatvorima? Jako žalosno i apsolutno nepravedno prema nama. Bivša HDZ-ova vlast je 2009. godine, i ja sam, moram priznati, bio čak sretan kad sam vidio potpisivanje ugovora za izgradnju Podravskog ipsilona, međutim, već nakon 2 dana se saznalo da su ti ugovori potpisani na prazno, odnosno potpisi su bili na praznom papiru, a parcela u kojoj je tadašnji premijer Sanader ubacio štihaču, bila je unajmljena. Već tada sam znao da od tog Podravskog ipsilona neće biti ništa, dakle neće biti ništa ni od autoceste Vrbovec-Virovitica-Terezino polje. Ta autocesta bi bila žila kucavica za cijelu Slavoniju i Baranju, Podravinu, Bilogoru, kao što je taj Podravska magistrala obranila Slavoniju i Baranju. Jer za vrijeme Domovinskog rata to je bila jedina cesta koja je povezivala Slavoniju i Baranju sa ostatkom Hrvatske. Tu su nas prevarili. Bivša vlast,
na sve strane nas vara ova vlast. Sam projekt navodnjavanja za koje smo mi u klubu HDSSB-a podnijeli amandmane, projekt navodnjavanja Kapinci-Vaška predviđa navodnjavanje na 1200 hektara, gdje bi naši poljoprivrednici proizvodili visoko dohodovne kulture, međutim taj projekt je gotovo pa stopiran. Kažem gotovo zbog toga što ova vlast u državnom proračunu dala toliko mizerne novce da se taj projekt neće moći nastaviti izvoditi. Par dana nakon toga ministar poljoprivrede daje izjavu kako je žalosno što se u Republici Hrvatskoj manje od 1% površina navodnjava i kako je prioritet uspostaviti navodnjavanje na području Republike Hrvatske. Pa koga lažu, koga varaju? Što bi na to rekao prvi potpredsjednik Vlade i ministar gospodarstva Radimir Čačić? Znate što bi rekao? Shit happens. Pa za koga li nas smatraju? Pa zar oni stvarno misle da su građani Republike Hrvatske tolike budale, toliki naivci? S ovog mjesta im večeras poručujemo. Kroz godinu dana pokazat ćemo im šta razmišljaju Slavonci i Baranjci. Dragi prijatelji, dragi gosti, hvala na povjerenju i neka vam živi Slavonija i Baranja. Zahvaljujem vam se svima što ste došli i evo pozivam vas na malo druženje kratko s nama.